Glavna turistička sezona je pred vratima. U Novom Vinodolskom trenutno se odmara 2000 turista. Prvi put smo u Hrvatskoj u Novom Vinodolskom. Ovdje je predivno. Na raspolaganju imamo puno mogućnosti, od sporta do mora. Iz turističke zajednice poručuju kako bi turista možda bilo više, ali trenutno se obnavlja hotel Lišanj, koji ima kapacitet od 350 kreveta. Ono na čemu što želimo da se što prije završi, to je hotel Lišanj, čiji su radovi u završnoj fazi. Naime, Lišanj ide sa 2 na 4 zvjezdice, negdje koncem 6. mjeseca, početkom 7. bit će i otvoren. Dvije marine, vrhunski restorani, skorašnje otvorenje hotela s 4 zvjezdice. Moglo bi dovesti i do promjene strukture gostiju, mišljenja su u turističkoj zajednici. 4 zvjezdice će naravno značiti i gost koji će biti u mogućnosti ići po našim restoranima, po kušaonama, koji će konzumirati naše izlete, tako da smo uvjereni da će svi osjetiti tu jednu kvalitetu gostiju. Naravno da je nama bitno da gost dolazi bez obzira odakle, prema tome ne pravimo tu razliku, ali drago nam je da dolaze gosti bolje platežne moći. Centar grada dodatno su napunili sudionici 32. izdanja susreta hrvatskih puhačkih orkestara. Meni je prekrasno ovdje i vjerujem da svima nama, pogotovo sad nas je bome vrijeme i počastilo suncem. Novi Vinodolski tradicionalno ugostio najuspješnije puhačke orkestre iz cijele Hrvatske. 750 glazbenika iz 12 hrvatskih županija. Natjecateljski program susreta događa se u Domu kulture u Novom Vinodolskom pred stručnim povjerenstvom, a revijalni dio, onaj koji je više otvoren publici, popularnim melodijama i promenadnim koncertima, događa se i u Novom Vinodolskom na trgu, ali isto tako i u Crikvenici na glavnom trgu i u Selcu. U programu su sudjelovali orkestri D i B kategorije koncertnog programa, a ulaz je za sve posjetitelje bio besplatan. Gradski puhački orkestar sudjeluje od 2000. godine na ovim susretima, to je već dosta dug period. Redovito dolazimo ovdje na smotre, državne smotre hrvatskih puhačkih orkestara. Ove godine se natječemo u B kategoriji. Drago nam je da smo ovdje u Novom Vinodolskom, sve super, lijepo je ovo druženje i uvijek je to jedan dodatni poticaj za naš kontinuirani rad. Novi Vinodolski je hrvatski kandidat na natjecanju Međunarodni zlatni cvijet svijeta. A žiri dolazi krajem lipnja.